u svakom odboru vladajuća većina ima većinu, oni su složili odgovor koji tvrde da je sa poslovnikom sve u redu, da je ono u skladu sa Ustavom. Mi se s time ne slažemo, mislim, postoje barem četiri trenutne problema kako Hrvatski sabor funkcionira, od čega su dva direktno protuustavna. Znači, jedan problem je da se predlagateljima, znači ministrima, premijerima, državnim tajnicima koji predlažu zakone, izvješća, ne može replicirati više od 1/4 zastupnika u Hrvatskom saboru. Znači, 1/4 na način da klubovi to odrede može replicirati. To je iznimno bitno, budući da kad pisana pitanja šaljamo državnoj upravi, vladi, često ne dobijamo odgovore. Ako ne možete predlagatelju zakona replicirati direktno, onda zapravo nemate nikakvu raspravu, gubite to pravo. S druge strane, ono što je problem isto tako jest i po meni, da mi nemamo sad više niti raspravu među zastupnicima, jer ih samo 1/4 može sjediti u zapravo sabornici. Što znači da 3/4 sjede u svojim klubovima, gledaju na televiziji, kad čuju nešto čime se ne slažu, ili s čime se slažu, ne mogu replicirati jer nisu u sabornici u tom trenutku. I mi zapravo sada počinjemo funkcionirati kao nekakva prezentacijska mašina gdje svako ima svoj govor za svoju publiku, za svoje birače, a zapravo nema rasprave. Niti sa predlagateljima, niti među samim zastupnicima. I ono što je isto tako veliki problem, tehnički, je da mi ne znamo kako to glasati. Znači, kad imamo glasanje, samo oni koji su sabornici na kraju postoje evidencija kako su ti zastupnici glasali. To je ozbiljan, to nije tehnički problem, to je ozbiljan politički problem, pravo na pristup informacijama da javno zna kako je koji zastupnik glasao, koji je zakon trenutno uskraćen.